Kamen temeljac tvrtke EPS Laštro položen je 1966. godine kada je Ivo Laštro osnovao stolarsku radnju. Na ovome mjestu 1966. godine pokrenuli smo naš prvi obiteljski posao. Vremenom je mala radiona izrasla u uglednu tvrtku za preradu drveta koja je dio proizvodnje izvozila u zapadno-europske zemlje. Djelatnost se 1997. godine širi na proizvodnju ekspandiranog polistirena. Za kratko vrijeme tvrtka stiče reputaciju proizvođača najkvalitetnijeg EPS-a na tržištu. U novom mileniju tvornica seli na sadašnju lokaciju gdje se proizvodni kapaciteti udostručuju modernijom opremom. Sljedeći korak je bila proizvodnja ambalažnog EPS-a, za što je bilo potrebno dodatno proširenje pogona. Ubrzani rast tvrtke zahtijevao je kontinuirano povećanje proizvodnih kapaciteta, praćenje suvremene tehnologije te povećanje voznog parka. 2023. godine tvrtka EPS Laštro gradi novi proizvodni pogon s najsuvremenijom opremom koja trenutno postoji na svjetskom tržištu.